Pozdrav iz studija Glas Amerike, ovdje u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. U Argentini je otpočelo suđenje bivšem predsjedniku Carlosu Menemu, koji je optužen za krijumčarenje oružja u Ekvadoru i Hrvatsku 1990. godina. U Zagrebu vodeća sudska tema svakako je general Vladimir Zagorec, koji je plaćao u ime Hrvatske to oružje, a optužen je da je nešto stavljao i u vlastiti džep. 78-godišnji Carlos Menem nije se pojavio na prvom ročištu pravdajući to lošim zdravljem. Menem je bio argentinski predsjednik od 89. do 99. a prodaja oružja bio je najveći skandal u tih 10 godina njegove vladavine tijekom koje je bilo podneseno mnogo optužbi za korupciju. Menem bi mogao biti osuđen na 12 godina zatvora, a njegova glavna krivnja je što je potpisao tri predsjednička ukaza kojima je od 1991. do 1995. odobrio prodaju 6,5 tona oružja, pušaka, topova, prototenkovskih projektila i streljiva u vrijednosti od 123 milijuna dolara. Oružje je nominalno namijenjeno Venezueli i Panami, ali završilo je u Ekvadoru i Hrvatskoj, koja je u vrijeme Domovinskog rata bila pod embargom uvoza naoružanja. Menem je po istoj optužbi bio u kućnom pritvoru 2001. ali je odlukom Vrhovnog suda pušten nakon 5 mjeseci. U lipnju ove godine Španjolska je Sjedinjenim državama izručila trgovca oružjem Sirica Monzera Alcasara, koji je svojedobno isporučivao oružje i Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, ali isto tako i kolumbijskim teroristima i pobunjenicima u Iraku i Somaliji. Casar je u vrijeme kada je Menem bio predsjednik dobio argentinsko državljanstvo da bi pobjegao u Španjolsku kad je u Argentini otpočeta istraga o njegovim poslovanjima. Američka vlada je u lipnju ove godine objavila da Casar zapovijeda međunarodni tržišne streljiva naoružavajući i finansirajući pobunjenike teroriste diljem svijeta, osobito one koji žele naškoditi Amerikancima. Ukazujući na sirijsku vezu, neki napominju kako je Carlos Menem rođen u muslimanskoj obitelji sirijskih emigranata, da mu je prva supruga podrijetlom iz Sirije. 1990. u priču o tajnom kupovanju oružja ulazi general Vladimir Zagorec, koji je, kako se tvrdi, sudjelovao u kupoprodaji oružja iz Argentine i koji je optužen za krađu dragulja, koji su zapravo bili jamac za novac 5 milijuna dolara za raketni sustav S-300 namijenjen Hrvatskoj vojsci. Američka vlada je uvijek demantirala optužbe da je znala za tajno naoružavanje Hrvatske, iako neki ukazuju na slučajeve kad se jednostavno zažmirilo na slanje oružja jer se navodno htjelo tako pomoći Hrvatskoj da se naoruža za otpor, a da pritome Amerikanci ne prekrše embargo na uvoz oružja Hrvatskoj.